Poštovane dame i gospodo, dobar vam dan i dobro nam došli na novu online tribinu Društva hrvatskih književnika. Danas u ruci držim jednu sjajnu knjigu koju je izdala mala knjižnica Društva hrvatskih književnika, a zove se Dok oblaci prolaze, podnaslov suvremena kubanska poezija. Zaista sjajna knjiga, urednik Ivica Matičević, ali ne bi ovoga bilo da nije doktorice Željke Lovrenčić, ugledne hispanistice koja je izgradila čvrsti most između hrvatske kulture i kulture zemalja španjolskog govornog područja. Nevjerojatno mnogo autora je prevela na španjolski, nevjerojatno mnogo autora iz španjolskih govornih područja prevela na hrvatski, dovela je mnoge ljude izvana u goste, a i mnoge naše pisce, da tako kažem, odvela je u Čile, na Kubu i na razna druga mjesta španjolskog govornog područja. Kad govorimo o Kubi, možemo spomenuti i pjesmu Tomislava Marijana Bilosnića, odnosno zbirku pjesama Havana Blues, koja je također nastala na temelju njegovog gostovanja u Havani. I u toj zbirci se autor divi Havani kao jednom izuzetnom gradu, punom snoviđenja, punom različitih kultura, kao što to Havana jest. Kad govorimo o čežnji, a čežnja je, mogla bih reći, glavna emocija ove knjige, premda ona okuplja pisce različitih svjetonazora i različitih generacija, ta čežnja, ta melankolija, taj bluz koji hoće reći da ljudi žele putovati, odlaziti, da se provlače kroz nekakve neizvjesne puteve. Dakle, sva ta čežnja izrasla još davno. Još davno kad su Španjolci kolonizirali Kubu i dovodili stotine tisuća Afrikanaca koji su na plantažama šećerne trske pjevali blues. Tako danas imamo vrlo razvijenu afrokubansku glazbu i plesove. Čežnja je u poeziji nastala u 19. stoljeću kao romantičarski pokret kubanskih pjesnika koji su pjevali o domoljublju, koji su čeznuli za slobodom i koji su osjećali strahoviti strah i kompleks zbog svoje potlačenosti. Ova knjiga je zaista izuzetno lijepa, jer u njoj su pjesme jako čitljive, iako su ponavljam pisci različitih stilova i različitih godina. To možemo zahvaliti Željki Lovrenčić. To su pjesme koje zaista su žitkom čitate, koje su spore, ali se duša rascvjetava na tisuće načina. I baš odgovara naziv Dok oblaci prolaze, dok eto nešto tako prolazi, prolaze ljudski osjećaj, ljudska stanja. Jako je lijepa i čitljiva zbirka. Nema intelektualno zamršenih stihova. Ova pjesma, ova zbirka pjesama zaista je iznimno čitljiva i lijepa. Poštovani i dragi slušatelji, ja vam preporučam evo zaista ovu knjigu. Kad budete pogledali nebo i kad budete pogledali oblake koji prolaze, uzmite ovu knjigu, pročitajte ovu poeziju u kojoj isto tako život lagano prolazi sa svim svojim manifestacijama, ili jednostavno raspalite do daske afroameričku glazbu, odnosno latinoameričku glazbu, i pozdravite glazbom ovu sjajnu knjigu. Ja moram samo još na kraju reći da je ugledna hispanistica doktorica Željka Lovrenčić, koja je za sebe ima brojne knjige, brojna gostovanja na festivalima i brojne aktivnosti, ušla u žiri za prestižnu nagradu, dakle latinoameričku, premio Casa de las Americas, nadam se da sam dobro pročitala, ako je nisam, nema veze. Dakle, iskreno preporučam, hvala doktorici Željki Lovrenčić na još jednoj sjajnoj knjizi, hvala svim kubanskim pjesnicima i kao što sam rekla, dragi moji, ili se umirite u čitanju, ili raspalite latinoameričku glazbu i plešite, jer time ćete pozdraviti ovaj sjajan projekt. Hvala vam na pozornosti, vidimo se, čitamo i slušamo sljedeću srijedu na novoj tribini online Društva hrvatskih književnika. Hvala vam i doviđenja.